Evo ga, samo da ja ovo tu, da mi ne zvonca. Ništa, dame i gospodo, srdačno vas pozdravljam ispred gradske organizacije HDZ-a Grada Zagreba. Hvala vam što ste u ovako kratkom roku došli od našega poziva. A sazvali smo vas kako bi vam objavili ono što vrlo vjerojatno već iz kuala svi i naslučujete. Mi smo upravo održali sjednicu Gradskog odbora HDZ-a Grada Zagreba, na kojoj sam dobio jednoglasnu podršku za kandidata Hrvatske demokratske zajednice za gradonačelnika Grada Zagreba. I sada mogu reći i službeno kako sam ja kandidat HDZ-a za gradonačelnika Grada Zagreba na predstojećim lokalnim izborima koji će se održati u svibnju iduće godine. Dame i gospodo, situacija u Gradu Zagrebu nikada nije bila lošija nego sada. I kao rođenom Zagrepčaninu uistinu mi je teško gledati u što se pretvorio Grad Zagreb u posljednje 3,5 godine. Grad Zagreb je 2021. doživio jednu prevaru birača. Jednostavno, aktivisti iz platforme Možemo su svojim obećanjima prevarili birače u Gradu Zagrebu. Za to su dobili jako, jako veliku podršku. A jednostavno, sve od onoga što su obećali da će napraviti, nisu napravili. Nažalost, tome je tako kada netko bez ikakvoga upravljačkoga iskustva, bez potrebne logistike i sa vrlo malo životnoga radnoga vijeka preuzme jednu ovako važnu funkciju kao što je vođenje Grada Zagreba. Slušali ste nas u prethodne 3,5 godine u Gradskoj skupštini i često smo naglašavali jednu stvar. Jedno je ležanje po cesti, jedno je lupanje loncima, jedno je prosvjedovanje, jedno je penjanje na brdo na Jakuševcu i zapikavanje zastave, a nešto sasvim, sasvim drugo voditi jedan ovako ozbiljan sustav kao što je Grad Zagreb. Na dva primjera ću vam pokazati kako Grad Zagreb danas funkcionira. Na dva najdominantnija primjera. Broj jedan, otpad. Predizborni program platforme Možemo kaže: riješit ćemo Jakuševac, odnosno zatvorit ćemo Jakuševac u prvoj godini našega mandata. Je li Jakuševac zatvoren 3,5 godine nakon što je platforma Možemo preuzela vlast u Gradu Zagrebu? Nije. Dapače, Jakuševac je i širi i veći i odnio je prve ljudske žrtve. Primjer broj 2, promet u Gradu Zagrebu. Mi danas ne znamo kada krenuti, ako od točke A moramo doći do točke B. Koliko nam je dovoljno vremena? Ulice su zakrčene, prometna raskrižja su zablokirana, a ljudi su ludi od ljutnje. Zašto? Zbog jednostavno potpuno nerazumljive neorganizacije prometa u Gradu Zagrebu. Tomislav Tomašević se jučer sjetio, punih, pazite ovo sad, 6 mjeseci prije izbora, donijeti revolucionarna prometna rješenja u Gradu Zagrebu, rješenja koja nisu ništa drugo doli reciklirani projekti, odnosno reciklirani amandmani zagrebačkog HDZ-a. Zahvaljujemo Tomislavu Tomaševiću što nas je napokon čuo i shvatio da Gradu Zagrebu bolji život možemo donijeti samo mi. Dame i gospodo, Grad Zagreb je država u malom. Grad Zagreb je jako, jako politički i upravljački složen. I Gradom Zagrebu mogu upravljati samo oni koji imaju dobro posloženu ekipu. Oni koji imaju tim. A to je upravo ono što smo vidjeli u protekle 3,5 godine da platforma Možemo nemamo, a zagrebački HDZ, odnosno Hrvatska demokratska zajednica, vidite na državnoj razini, a vidjet ćete i na gradskoj, to ima. Mi smo ovdje kako bi pobjedili i ja vam evo s ovoga mjesta najavljujem pobjedu zagrebačkog HDZ-a i vraćamo natrag plavi Zagreb grad u svibnju 2025. godine.